Ova priča zapravo je sjajan uvod u našu sljedeću temu. Naime, globalni utjecaj uporabe pesticida već dugo predstavlja i ujedno globalni problem, utjecaj na okoliš, a bome i na zdravlje svih nas. O tome ćemo s našim sljedećim gostima na našoj video vezi. Pozdravljam iz udruge Zemljane staze Nataliju Svrtan. Dobro vam jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Pozdrav I u našem studiju poduzetnik Andreas Will-Gerdes, kojem također želimo dobro jutro. Dobro jutro i dobro nam došli. Za početak pokrenuli ste seriju edukativnih videa baš na temu pesticida. Kojim se vi aspektima točno bavite i što je nekako cilj i glavna poruka tih videa? Održivo življenje, zaštitu zdravlja ljudi, zaštitu okoliša i prirode, a cilj nam je smanjenje upotrebe pesticida do konačnog izbacivanja iz upotrebe i zamjene održivim i neštetnim alternativama. Pokrenuli smo seriju videa, snimali smo za sada 3 videa, nadam se da će ih biti još i više, zato što smo shvatili da građani Republike Hrvatske nisu dovoljno informirani o implikacijama, o utjecajima koje pesticidi imaju na naše zdravlje, a još manje razmišljaju o okolišu. Tako da smo snimili video u kojima želimo pružiti informacije i podići razinu osviještenosti građana Republike Hrvatske kako bismo svi zajedno mogli doprinijeti kreiranju zdravog okoliša i povećanju zdravlja ljudi, jer ovaj okoliš koji sada imamo ostaje našoj djeci, ne želimo ga opteretiti toliko da djeca dođu na svijet u jedan nezdravi i loš okoliš. Na koji način pesticidi utječu na čovjeka, na čovjekovo zdravlje? Gospođo Svrtan. Pesticidi imaju mnogobrojne loše utjecaje na zdravlje. Poznato je da su kancerogeni, da mnogi pesticidi imaju loš neurološki utjecaj, tako da uzrokuju Alzheimer, Parkinsonovu bolest, uzrokuju razne druge poremećaje živčanog sustava, negativno utječu na endokrini sustav, utječu nepovoljno na reproduktivno zdravlje, uzrokujući niz bolesti i poremećaja u našem tijelu. Volim naglasiti da utjecaj pesticida nije lokalan, ni jednokratan, već se oni zadržavaju, neki od pesticida se u okolišu zadržavaju dugo i šire se neovisno o mjestu primjene. Tako su oni nađeni u mesu riba na Arktiku i u mesu pingvina i riba na Antarktiku, tako da utjecaj je globalan. Moramo jako paziti što radimo u okolišu i živim organizmima. Gospođo Svrtan, za sada hvala. Evo, pitat ćemo i našeg gosta u studiju. Koje su onda alternative korištenju pesticida? Happy and healthy food. Zdrava hrana, to je alternativa. Kako do nje doći, a da ne upotrebljavamo pesticide? Excellent point. To je dobro pitanje. Dakle, to je vrlo usporedivo s azbestosom ili s cigaretama. Prije 30 godina cigarete su se reklamirale kao nešto što će vam osigurati vrlo sretan životni stil. Vidjeli biste fotografiju zdravog muškarca na konju, a onda je on umro za 20 godina od raka. Slična je situacija sa povrćem i voćem danas. Vjerovatno će se i ono za 30 godina prodavati kao ono na kojem se koristi, na kojem su iskorišteni pesticidi za razliku od onog na kojem nisu, pa vam osiguravaju zdravi život. Ista je situacija sa azbestosom i mi smo znali da je azbestos opasan i već pred kraj prošloga stoljeća, međutim on se i dalje koristi u nekim nerazvijenim zemljama. Ako jedemo sretnu i zdravu hranu, dobivate sretne i zdrave stanovnike izvana i iznutra. I danas u vrijeme korone mislim da je to posebno aktualno kad je pretilost takav problem i još više ugrozavajući faktor. Tako da o tome treba razmišljati i trebamo razmišljati da li bi bilo nezakonito prodavati šećerna pića djeci. Kakvi su trendovi u svijetu što se tiče neuporabe pesticida? Idemo li ka tome doista? Da, sada ste spomenuli Meksiko, ali Danska također ima poseban porez na upravo proizvode koji imaju šećera u sebi. Ali i generalno, dakle, da li se svijet kreće doista u tom smjeru?
I can give you a change from Malta, where Mogu vam dati za primjer Maltu. Ondje je došlo doista do velike promjene i djecu se uči o permakulturi već u školi, pa čak i u vrtiću. I mi danas učimo djecu o tome što se događa već u tlu i kako tlo utječe na hranu koju na njemu uzgajamo. Mislim da je to ta makro razina koja je izrazito bitna. Kombinacija mikro i makro razine. Dakle, ako jedete pravu hranu, ne morate koristiti lijekove. A ako jedete nezdravu hranu, morat ćete koristiti mnogo lijekova. I mislim da to na taj način treba prikazati. U Meksiku se zato to već provodi zakonski, ili u Danskoj koju ste spomenuli, a puno je primjera, recimo prodaja piletine u Europi, piletine koja bi vjerovatno svjetlila u mraku. Tako da svako treba pogledati svoj tanjur i nasmiješiti se ako jede zdravu hranu i biti sretan što ju jede. Ali vrlo rijetko dobivamo prave informacije. Gospođo Svrtan, kakva je situacija u Hrvatskoj po pitanju osvještavanja? Ok, svi to negdje znamo, ali kako to u praksi izgleda? Jesmo li doista počeli razmišljati o tome da manje upotrebljavamo pesticide? Definitivno postoje pomaci na bolje. Malo prije je bio prekrasan prilog o gradskim vrtovima. To je izvrsna inicijativa Gradskog ureda za poljoprivredu i šumarstvo grada Zagreba, koja osim što stanovnicima daje zdravu hranu, koja je kontrolirano zdrava, o čemu se može osvjedočiti i na stranicama grada Zagreba, gdje se mogu naći rezultati kontrole razine rezidua pesticida u hrani. Tako da, ima pomaka na bolje, no to je Zagreb koji je u mnogo stvari prednjači po projektima i po osvješćivanju, međutim ostatak Hrvatske nije baš toliko upoznat sa implikacijama pesticida. Tako da trebamo na globalnoj razini provoditi edukaciju. Ja se uvijek zalažem za uvođenje edukacije u vrtiće, u škole. Evo i gospodin Gerbes je spomenuo kako se to radi na Malti. To je primjer koji bismo željeli vidjeti u Hrvatskoj. Tako da ima prostora za mnoge projekte po tom pitanju. Hvala lijepa, gospođo Svrtan. Što je to imunitet wellness? Natalia asked me in April if I can help her with an interview. U travnju me Natalija zamolila da joj pomognem u jednom projektu. Imunitet se danas silno pretražuje, naravno zbog COVID-a. A Hrvatska je turistička zemlja. I sada još ovdje imamo izrazito rijetko nastanjenu zemlju. Samo je Bugarska manje nastanjena od Hrvatske u Europi. I kada smo to iskombinirali, imunitet, činjenica da je zemlja slabo nastanjena, odnosno da se može osigurati ta socijalna distanca, i kada bismo to iskombinirali sa permakulturom, ljudi bi se osjećali pozvanima doći ovamo. To je taj wellness o kojem vi govorite. I vidite koliko se dodaci prehrani prodaju od kada se dogodila pandemija koronavirusom. Hrvatska je doista idealno mjesto da spojite te aspekte. Imunitet, zdravlje, slaba nastanjenost. Ajmo to reklamirati i na taj način prizvati turiste. To bi doista moglo biti jako privlačno, jer ljudi žele boraviti u prirodi. Hvala vam puno. Morat ćemo lagano privesti ovu zanimljivu temu kraju, jer nam idu vijesti. Svakako su ovo teme o kojima ćemo, nadam se, u budućnosti još više govoriti, a i primjenjivati. Ili manje, ili koristiti pesticide. Manje govoriti, više primjenjivati. Istina. Hvala puno.